Poštovani gledatelji, dobar vam dan, počinje Dnevnik RI TV-a. Unatoč desecima tisuća kuna duga prema kooperantima i suradnicima, tvrtka Fenix d.o.o. iz Slavonskog Broda i dalje dobiva poslove od Ministarstva regionalnog razvoja i europskih fondova. Tko tu kome pogoduje, pitaju se očajni radnici, slijedi priča Ive Pranjić. Rokovi za završetak radova na osnovnoj školi Srdoči odavno su istekli, ali niti je sve gotovo, niti su kooperanti isplaćeni. 192 tisuće kuna su mi dužni, to je već znači, godina dana prošla od toga, to bi se sad možda popravilo na neki 250-270 tisuća prilike i mislim da ih nikad neću dobiti, a ta firma i dalje dobija poslove i ne znam šta će biti. Nakon bezbroj telefonskih poziva na koje nitko nije odgovarao, pojedinci su se ipak odlučili na tužbu. Pa ne znam, ja sam već njima poslao ovrhu, pa su oni žalili, pa smo sad na sudu, naravno na prvom ročistu, to je u Slavonskom Brodu, tamo je i ta firma, vodi sjedište i tamo je naravno sud kao zadužen. Na prvom ročistu sudac se nije pojavio kao zbog bolesti, sad drugo kad će biti to niko živ ne zna, ali valjda ćemo saznati. A što očekujem? Ne znam šta očekivati. Kad slušam ako se ostale ljude koji su radili za njih, ništa dobro. Ipak, u današnje vrijeme ni tužiti nekoga nije jednostavno. Ko vam plaća odvjetnika i to sve za sud? Kako to funkcionira? Ja sam. Nažalost, ja sam bi trebao to plaćati. A onda kad ti plaćaš ljude, plaćaš materijal, plaćaš prevoz, plaćaš sve živo, onda se pitaš odakle ti pare za sud još, a nisi ništa dobio. Ja sam pokušao, znači, i preko porezne, pokušavamo sad tužbu i na USKOK-u, pokušavamo na državnom odvjetništvu, sad ćemo sve pokušati sa zajedničkim, nas se skupilo jedno desetak i probat ćemo svi zajedno, ićemo sad u ministarstvo idući tjedan, tako da probat ćemo pred ministarstvo vidjeti šta se može napraviti i za jedno desetak dana planiramo u Slavonski Brod pred firmu Fenix otići isto malo stati svi zajedno pa ćemo vidjeti šta možemo napraviti. Nadamo se da će predsjednik uprave Damir Kreso tada biti tamo, jer kad smo ga mi zvali, nije ga bilo. Gospodin Kreso vam je na putu u Zagrebu. Je. Imate li možda mobitel? Recite mi, koja je to firma? Firma je RI TV, Riječka televizija. Čujte, direktor će možda sutra biti. Recite, imate možda njegov broj mobitela? Pa ne mogu vam dati broj mobitela, znate. Možete li zapisati možda... Na sastancima i to... Pa evo, ja mogu jedno vaš broj, pa pustim, jel ne mogu ga ni ja zvati, razumijete? Razumijemo gdje leži najveći problem. Nisu bili na nivou izvođača, jer uvijek im je falilo novac. Ja moram to otvoreno reći. Ja bi njima dao za nekakav posao potpisan, dao jedne za mjesec svog džepa potpisao novce, a onda on bi to rasporedio. Prvi sebi plaća, a kooperantima ili nula ili ne znam nešto. Ali nitko ne razumije zbog čega je ministarstvo ponovno dalo dva projekta u iznosu od 10,5 milijuna kuna Feniksu. Jedan u Karojbi u Istri, a drugi u Kninu. Malo iznenađuje činjenica koliko je novinski napis, barem u ovoj školi, izašlo u negativnom smislu za firmu Feniks. Očekivao se nekakav oprez gore da ipak malo razmisle da li da... poštivajući taj zakon o javnoj nabavi da izaberu najjeftiniju firmu i da izaberu njih ili da stave upitnik, to sad bilja morate pitati ministarstvo. A iz ministarstva od ministra Grčića, iako smo im poslali upit, nismo uspjeli dobiti odgovor do završetka ovog priloga. A predstavnici Zelene stranke osvrnuli su se na problem Plomina 3 te njegovog utjecaja na kvalitetu života stanovnika županije. Predlažu da se građanima pruži mogućnost izbora putem referenduma. Iz Zelene stranke smatraju kako će termoelektrana opasno narušiti kvalitetu zraka. Upravo iz tog razloga potrebno inicirati raspravu na županijskoj skupštini o navedenoj problematici. Zelena stranka se snažno protivi korištenju ugljena kao energenta u termoelektrani Plomin 3, a čin dolaska premijera sa suradnicima na Labinštinu, nudeći neke benefite lokalnoj zajednici u zamjenu za korištenje ugljena držimo na neki način gaženjem dostojanstva tih građana Istre. Naveli su i tko bi trebao pristupiti glasovanju na referendumu. Mi smatramo da bi trebali znači glasati i građani Istarske županije i građani Primorsko-goranske županije koji bi znači mogli biti pogođeni djelovanjem
elektrane Plomin 3, znači na ugljen. Smatramo da bi bilo poštenije da glasaju, znači, na tom referendumu za koji se mi zalažemo da se sprovede, oni građani Primorsko-goranske županije koji će biti pogođeni djelovanjem Plomina 3, nego oni dijelovi, znači, Istarske županije koji nisu direktno vezani, znači, niti su blizu same te elektrane. Za kraj su predložili i treću točku kojom predlažu da se ulica i trg u Rijeci imenuje po pokojnom riječkom političaru. Evo, Vladimir Bebić je ostavio veliki trag u riječkoj politici i van granica Rijeke, van granica ove županije. Smatramo da je on u Saboru zastupao jednu autohtonu riječku politiku, tako da kažem, i da bi bilo lijepo da se jedan trg ili ulica u gradu Rijeci nazove po njemu. Osnovni cilj Zelene stranke je uključivanje građana u proces o čijem se zdravlju u konačnici i radi. Program energetske obnove zgrada u javnom sektoru lokalni poduzetnici mogu iskoristiti već kroz nekoliko mjeseci kako bi osnažili svoje poslovanje prije dolaska konkurencije iz Europske unije, poručili su danas čelnici HNS-a. U Rijeci je u planu obnova 23 objekta, a na razini Hrvatske 11.000. Energetska obnova zgrada podrazumijeva rekonstrukciju sustava grijanja, izmjenu stolarije, obnovu fasada, vodovodnih i elektroinstalacija ili svih drugih zahvata koji bi smanjili potrošnju energije. Ideja ministarstva je da se iznosom mjesečne uštede pokrije iznos rate kredita, pa bi cijeli projekt bio višestruko isplativ. Prvi ugovori već su potpisani u Varaždinu i Osijeku. Prema mojim informacijama, dakle, ministarstvo što na nacionalnoj razini, što na lokalnoj provodi razne programe, dakle, izobrazbe, edukacije svih zainteresiranih, dakle, u ovom dijelu konkretno, dakle, građevinaraca i projektanata, vezano za isplativost ovoga projekta. Dakle, i ovom prigodom ja apeliram na sve iz tog sektora da se svakako odazovu. Dakle, ukoliko smatraju da u ovom momentu još nisu dovoljno spremni, dovoljno educirani za uhvatiti se u koštac s takvim projektima, da svakako provođu te programe. Bolnice, hoteli, đački domovi, starački domovi, zgrade fakulteta, visokih učilišta i tome slično. Znači, njihova obveza je da do 31.12. ishoduju energetski certifikat, a pod ishodovanju istoga imaju obvezu da taj certifikat izvijese na javno mjesto negdje na ulazu u objekt. U povodu Svjetskog dana turizma grad Rijeka i turistička zajednica grada Rijeke obilježili su završetak akcije Volim Hrvatsku, volim Rijeku. Već tradicionalno dodijeljene su brojne nagrade za različite kategorije. Projekt Volim Hrvatsku, volim Rijeku objedinio je više akcija. Više cvijeća, manje smeća, birajmo najljepšu okućnicu, balkon, prozor, plavi cvijet, čovjek, ključ uspjeha, akcija dodjele kvalitete u kulturnom turizmu te završna akcija Naj-naj. Inicijator u lokalnim okvirima turistička je zajednica grada Rijeke, a sve sa ciljem podizanja razine kvalitete životnog prostora, očuvanja i unapređivanja turističkog prostora i zaštita okoliša. Dodijeljene su nagrade za doprinos uređenju i promociji grada, za najuređeniju terasu ugostiteljskog obrta, za doprinos uređenju korza i oko korza, ekološko najosvješteniji mjesni odbor i još brojne druge. Mi smo imali jedan cilj, znači potaknuti građane da napravimo nešto za naš mjesni odbor, da taj naš mjesni odbor ne bude samo spavaonica, da napravimo da taj mjesni odbor ima parkova, da ima šetnica, da ima sigurnih stepenica. Izuzetno je čast primiti takvu nagradu, naravno, u tako velikoj konkurenciji danas biti ovdje i na usluzi našim građanima. U svakom slučaju mislim da smo više nego zadovoljni kako sa uključivanjem svih mjesnih odbora u uređenje našega grada. Moramo biti svjesni da ako mi nećemo urediti grad, neće nam urediti nitko drugi. A u čovjek ključ uspjeha, mislim da je to već ajde svima jasno da bez čovjeka turizam teško može ići, odnosno bez bilo koga, od onog čistača do recepcionera, do ugostitelja pa do vozača autobusa. Svi oni moraju biti nasmiješeni, moraju dati svoj maksimum kako bi turisti koji dolaze u naš grad, u našu županiju bili zadovoljni, vratili se ponovo u našu lijepu Hrvatsku. Tete pričalice i ove godine ispričat će djeci mnoge lijepe priče za laku noć. Riječ je o najljepšem receptu za ljubav koji studenti daruju malim pacijentima onkologije Dječje bolnice Kantrida. Projekt Tete pričalice započeo je spontano, u studenom 2009. s ciljem ublažavanja negativnih posljedica hospitalizacije djece. Provodi se već 3 godine u prostoru Dječje bolnice Kantrida. Posebno puno znači za djecu na odjelu onkologije i hematologije.
Meni osobno se neizmjerno sviđa ta ideja da volonteri dolaze, da nam pomažu u svakodnevnom radu, jer zdravstveno osoblje samo nikad ne može u potpunosti pružiti svu onu ljubav i upotpuniti nedostatak doma koliko mogu i ostali ljudi koji imaju dobru volju. Pričanje priča za laku noć djeci znači puno. Volonteri šire pozitivne vibracije i olakšavaju im boravak na odjelu bolnice. Današnji princip liječenja nije samo liječenje najbolesnijeg organa, nego holistički pristup, znači liječenje u cjelini. Liječenje bolesti u cjelini, a onda, da tako kažem, mentalno liječenje bolesti ili uljepšavanje boravka u zdravstvenoj ustavi koja je traumatska sama po sebi sigurno predstavlja dodatni motiv, odnosno ljudi su to na vrijeme prepoznali, naši partneri u liječenju djece i na tome im hvala. U provedbi hvale vrijednog projekta veliki doprinos daju i studenti riječkih fakulteta, posebno filozofskog i učiteljskog. Osim prostora, osim te pripomoći financijske koje su zahvaljujući studentskom zboru omogućili naši studenti, imat ćete ono što bi mi zapravo, čemu bi mi trebali težiti, a to je upravo ta istraživačka i obrazovna potpora sveučilištu Rijeci. Najtraženija priča za laku noć je Medo Brundo. Djeca ju jako vole slušati od volontera koji moraju znati 8 priča, od toga 4 po preporuci. Roditeljima je lakše kad znaju da se još netko brine o njihovoj djeci. Oni imaju nekakvu priču pred san, zbog čega san, dakle, utječe na dobro spavanje i sve to skupa nosi jednu veliku dobrobit priče, inače znamo da pomažu, a u ovom slučaju pomažu još i više. Osim toga, roditelji koji su itekako usmjereni na ozdravljivanje svoje djece i koji možda u svemu tome i vjerojatno nemaju vremena razmišljati o ičemu drugom, na licu mjesta vide koliko priče koje se pričaju djeci pomažu njihovoj djeci. Ove se godine očekuje sudjelovanje oko 80 volontera, mada će biti i veći interes. Svi koji se žele uključiti mogu se prijaviti na pripremni seminar koji će se održati početkom listopada. Ljubitelji starih automobila, popularnih oldtimera, u subotu će doći na svojem. 70-ak vozila predstavit će se na već tradicionalnom primorskom reliju. Posebno atraktivni bit će automobili stari gotovo 100 godina. Zajedništvo i prijateljski duh krase entuzijaste oko 200 članova oldtimer kluba Rijeka i njihove goste iz ostalih dijelova Hrvatske i inozemstva. Sve njih veže ljubav prema automobilima i motorima, od kojih su neka bila za otpad, a danas ih obnovljene i povijesno vrijedne sa veseljem mogu predstavljati građanima širom županije. Četvrti oldtimer rally ove godine nosi naziv Primorski. Razlog je jednostavan, prolazi primorskim krajem. Od Matulja, Opatije i Kastva sve do Rupe i Jušića. Najatraktivnija će svakako biti vozila stara gotovo 100 godina, posebno Dodge sa drvenim kotačima iz 1924. Na reliji su nam se najavili iz Italije, iz Austrije, Slovenije. S tim da ako bude ok vrijeme, oni su rekli da će doći vozilima negdje oko 20 godina ti gosti naši iz tih vanjskih. Tako da je ovo ispada na kraju i neki međunarodni relija, ali eto, mi ga ne zovemo međunarodni, jer ovo je baš, ovoga je naš domaći. Vozila će biti neki oko 70-ak vozila, otprilike može biti više, može biti manje, ali otprilike bi to trebalo biti, a može biti iznenađenje, puno više, a može manje. A u sportskim minutama pitamo se Smajlagić ili netko drugi. Pitanje je to na koje odgovora i dalje nema. Uprava šuti, a nasljednika dosadašnjeg trenera nema na vidiku. Ne zna se tko će umjesto trenera Kurbanovića povesti rukometaše Zameta u nastavak prvenstva. Nekadašnji igrači i treneri kluba mišljenja su kako bi dolazak takvog stručnjaka bio odličan potez. Uprava muškog rukometnog kluba Zamet još uvijek nije pronašla novog trenera, tako da će dosadašnji Alen Kurbanović voditi ekipu i u sutrašnjem prvenstvenom susretu u Bjelovaru. Kriza rezultata je evidentna, po meni je u redu, ja nisam gledao ni jednu utakmicu, to moram priznati, tako da o samo igri neću previše razgovarati, ali s obzirom na rezultate i na velika očekivanja, bilo je objektivno da će trener Kurbanović dati svoj mandat na raspolaganje, odnosno da će se nešto desiti. A sad šta će vrijeme donesti, to ćemo vidjeti. Iako se u posljednje vrijeme sve glasnije spominje ime nekadašnjeg sjajnog hrvatskog reprezentativca, igrača Zameta, Irfana Smajlagića, od tog angažmana za sad još nema ništa. Ja bih volio iskreno da on dođe. Smatram da je
kompetentan i da bi učinio velike pomake na tome. Ja mislim da bi to možda i probudilo kompletnu sportsku i rukometnu javnost i da bi se onda možda počelo oko takvog jednog imena stvarati možda nešto veće. Jedan projekt koji bi trajao možda par godina, jer je sve drugo ne vodi ničemu. Ugledni riječki stručnjak koji je trenutno na klupi ekipe Kozale ističe kako se ne događa ništa neobično kad su treneri u pitanju. To su normalne procedure, normalni slijed događaja. Alen Kurbanović, koliko ja znam, već treću godinu trener. Ima takvih nekih razdoblja gdje svake 2-3 godine se u prilike mijenjaju treneri. Zaočekivate da možda dođe do toga. A možda i bude i kakva druga kombinacija. Dunato je mišljenja kako bi Smajlagić ili neko drugo novo lice zametu donio novi zalet i bolje sutra. Svaka nova metla bolje metla. Tako da ne mora to biti ništa specijalno. Kogo dođe novi, napravit će neki pomak, doće do neke nove atmosfere. Svi će vjerovati da će to biti nešto bolje. I to su normalne stvari u svim sportovima, promjena trenera. Ja vjerujem da će doći do nekog boljeg rezultata i boljih razvoja događanja. Riječka sportska javnost nestrpljenjem očekuje rezultat pregovora uprave sa potencijalnim kandidatima za mjesto trenera. Bitno je da se cijela situacija riješi što brže i bezbolnije. Jedan od najjačih karate turnira, Croatia Open, u subotu će u centar Zamet dovesti najbolje europske karatiste i karatistice. Očekuje se dolazak oko 1000 natjecatelja i uspješan nastup hrvatskih predstavnika. Pravi spektakl očekuje se ljubitelje borilačkih vještina. U Rijeku već četvrtu godinu zaredom stižu najbolji borci iz cijele Europe, njih čak oko 1000. Tijekom dvodnevnog vikend natjecanja u organizaciji Karate kluba Zamet i potporu Hrvatskog karate saveza očekuje se dolazak najjačih predstavnika europskih velesila tog atraktivnog sporta, koji će sigurno privući pozornost Riječana i gostiju iz inozemstva. Osim hrvatskih predstavnika, od kojih se očekuje barem 2 do 3 medalje, u jakoj postavi stižu i karatisti iz susjednih država. Ovdje dolazi sigurno 50% reprezentacija u svojim najjačim sastavima. Recimo, reprezentacija Mađarske, njima je ovo izborni turnir. Znači, ovisno o plasmanu pojedinog natjecatelja ovdje na 12. Croatia Openu, stvara se sastav onih koji će ići za Pariz. I oni su zaista brojčani, dolaze preko 120 natjecatelja iz Mađarske. U subotu su na programu natjecanja u borbama za kadete koji kreću u 9 sati, za mlađe seniore, to su vam od 18 do 21 godinu u 11, od 13 sati su juniori i od 15 sati kreću seniori. I još da vidimo kakvo nas vrijeme očekuje. Sutra pretežito sunčano, vjetrovito i toplo, a u noći moguća kiša. Jutarnja temperatura biti će 25, a dnevna 28 stupnjeva Celzijevih. Puhaće umjereno do jako jugo. U petak oblačno sa kišom i grmljavinom. Jutro će biti nešto toplije nego poslije podne, kada će temperatura zraka biti 18 stupnjeva Celzijevih. Pred nama je oblačan i kišovit vikend, a niti u narednom tjednu neće biti puno bolje. Dnevne temperature kretat će se između 18 i 22 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo je to sve u Dnevniku. Ostanite i dalje uz program RTV-a. Lijepi pozdrav i doviđenja.